Kolegice i kolege, dobro veče. Najprije, dobro veče i profesorima koji nas eventualno gledaju putem interneta. Najprije isprika kolegama koji gledaju za prošli put. Imali smo tehničkih poteškoća sa zvukom, koje nadam se ovaj puta neće biti. Predstavio bih vam našeg novog domaćina, gospodin dr. Gordan Ravančić. On će nam predstaviti večerašnjeg predavača. Hvala. Kao prvo, dobrodošli i hvala što ste odabrali da večeras dođete ovdje, budući da je lijepo vrijeme, malo je sad zahladilo, ali još uvijek je, dakle, ko da nam proljeće dolazi. Dobro večer i svima, dakle, koji nas prate putem interneta. Večerašnji naš predavač je kolega, doktor znanosti Ante Birin, djelatnik je Hrvatskog instituta za povijest. Kolega Birin rođen je 73. godine, osnovnu školu i srednju školu završio u Zagrebu. 1997. godine diplomirao je relativno kompliciranu grupu, u stvari dvije grupe, povijest i arheologiju, da bi 2001. godine prvo magistrirao, a onda 2006. godine i doktorirao na temama iz hrvatske povijesti. Njegova knjiga, Skradinski statut, to je statut srednjovjekovnog Skradina, 2002. godine nagrađena je srebrnom poveljom Matice Hrvatske. Kolega se inače bavi proučavanjem velikaških rodova i sinergije, dakle, i međuodnosa između tih velikaških rodova hrvatskog srednjovjekovlja i gradskih zajednica. Što bi još moglo se reći, osim što je vrijedan znanstvenik, on je i predavač od 2007. godine na hrvatskim studijima, gdje predaje kolegije iz hrvatske povijesti na odsjeku za kroatologiju. Osim toga, kolega je bio stipendist u dva navrata dvaju talijanskih sveučilišta, otuda, dakle, i ta sklonost ka talijanskim komunama, sveučilište u Peruđi i sveučilište u Trentu. Ova tema koja će nam danas, dakle, govoriti o razvitku srednjovjekovnih talijanskih komuna, u principu je dio srednjoškolskog i osnovnoškolskog programa, kojem, nažalost, zbog prenatrpanosti programa, a to i sami najbolje znate kako to izgleda, najčešće se ne ostavlja dosta prostora. On je svjesen budući tog problema, budući da je autor nekoliko osnovnoškolskih i srednjoškolskih udžbenika, te je odlučio, dakle, malo produbiti tu temu koja je izuzetno važna za poznavanje talijanskog srednjovjekovlja, a nažalost, kao što sam rekao, često ne ostaje dosta prostora u programu da se obrati. Hvala lijepo, Gordane, na predstavljanju. Dobro večer svima vama koji ste došli ovdje i dobro večer još jednom svima onima koji nas prate putem interneta. Kao što ste mogli iz najave vidjeti, tema večerašnjeg predavanja je razvitak srednjovjekovnih komuna na Apeninskom poluotoku. Tema je vrlo kompleksna i obzirom na relativno kratko vremensko razdoblje koje mi stoji na raspolaganju, ovom ću prigodom u biti iznijeti samo neke osnovne crte tog procesa razvitka, a naravno kasnije, ako bude bilo kakvih pitanja, rado ću na njih odgovoriti. Talijanske se komune kao jedan novi društveno-politički organizam pojavljuju u razdoblju prijeloma sa 11. u 12. stoljeće. Najstariji spomeni srednjovjekovnih talijanskih komuna su oni Pize iz 1085. godine, malenog gradića Astija iz 1095. godine, onih većih komuna poput Dženove iz Milana koje se spominju u 1097. godine, dok se od onih najvećih i poznatijih komuna koji su se razvili tijekom srednjeg vijeka kao najkasnije spominju one komune koje bi mogli nazvati ja tipičnim primjerom talijanskih komuna, to su Venecija i Rim, koji se kao komune, gdje se komune prvi put spominju 1143. godine. Iako je, što se tiče razvitka komuna i njihove geneze, važno napomenuti da svaka od tih komuna ima zaseban razvoj
i mora se praktički pratiti razvoj svake komune ponaosob. Ono što može dati jednu opću sliku, to su preduvjeti koji su doveli do rođenja komuna i politička klima koja je omogućila taj prijenos vlasti sa svjetovnih i crkvenih dužnosnika koji su obnašali vlast u gradu na cives, odnosno na građanstvo. Jedan od tih preduvjeta svakako su bile i ugarske provale koje su tijekom prve polovice 10. stoljeća među ostalim dijelovima Europe također pogodile Italiju. Najveća takva ugarska kampanja, pljačkaški njihov pohod koji je zahvatio Italiju, je bio onaj iz 937. godine, kada su pošavši iz Panonske nizine, prešavši Sveviju i Tiringiju i prešavši Rajnu kod grada Wormsa, provalili duboko u Galiju sve do obala Atlantika i onda se na svom povratku spustili Apeninskim poluotokom sve do južnotalijanskog grada Capue i potom se vratili nazad odakle su i krenuli. Zašto su ugarske provale bile jedan od tih čimbenika koji je doveo do rođenja komuna? Odgovor leži u tome što Ugri, kao i većina barbarskih prije njih naroda koji su harali europskim kontinentom, nije bila opremljena za osvajanje gradova, niti je bila opremljena za dugotrajniju opsadu utvrđenih gradova. Zbog toga se stanovništvo iz ruralnih područja dolazilo, naseljavalo u gradove, stare rimske gradove koji su bili zapušteni tijekom razdoblja kasne antike, ili pak naseljavaju utvrde koje su na ruralnim područjima podizali svjetovni i crkveni velikaši kako bi im pružili utočište od tih mađarskih provala. Ono što je vrijedno istaknuti je činjenica da su oni prigodom svog dolaska u grad, osim što su, kao što sam spomenuo, davali jedan novi impuls tom gradskom duhu koji nikad nije nestajao, preuzimali na sebe jednu osnovnu zadaću, a to je bila zadaća obrane grada i sudjelovanja u popravcima gradskih zidina. Nakon što su te provale sredinom 10. stoljeća prestale, kao što je poznato nakon poraza kojeg su Ugri doživjeli u bitki na Leškom polju, došlo je do jednog kraćeg razdoblja, mirnijeg razdoblja, stabilnijeg razdoblja u kojem se pojavilo i nekoliko faktora koji su također pridonijeli razvoju talijanske, koji su bili preduvjet razvoja talijanskih komuna. Jedan od tih procesa bio je snažan demografski rast. Početkom 9. stoljeća prema nekim procjenama u Europi je živjelo 25 do 30 milijuna ljudi i ta brojka je, počevši od tog razdoblja, počela doživljavati znatni porast. Drugi čimbenik je bilo stavljanje u obradu novih površina do kojeg se dolazilo bilo krčenjem šuma ili, da navedemo možda jedan primjer koji nije vezan za Italiju, ali ga vrijedi istaknuti, to je sa sjevera Europe, s područja današnje Nizozemske, gdje već, na primjer, sredinom 12. stoljeća imamo spomen prvih poldera, znači zemljišta obradivog koje se oduzimalo od mora. Još jedan čimbenik koji je pridonio tom rođenju komuna, bilo je i njihovo gospodarsko jačanje koje je počivalo na trgovini s Bliskim istokom. Koliko je ta trgovina bila uvjetno rečeno stara, pokazuje i primjer prijenosa relikvija svetog Marka iz Aleksandrije u Veneciju 828. kada su dva mletačka trgovca u biti ukrala relikvije svetog Marka
budućeg mletačkog zaštitnika i odnijela ih u svoj rodni grad, što znači da je već početkom 9. stoljeća su pojedine talijanske komune, osobito one primorske, imale razvijene trgovačke veze sa Bliskim istokom. Međutim, onaj čimbenik koji je bio ključan u procesu rođenja talijanskih komuna bio je slom središnje vlasti. Slom središnje vlasti uslijedio je negdje, znate i sami, već nakon podjele carstva u Verdenu 843. već je carska vlast bila znatno oslabila. Krajem, na prijelomu 9. u 10. stoljeće, praktički je došlo do potpunog rasula carske vlasti. Posljednji franački vladar koji je uspio okupiti sve nekadašnje dijelove Franačkog carstva bio je Karlo Čelavi, kojemu je to pošlo za rukom kroz jedno kraće razdoblje od 875. do 877. godine. Nakon njega više nitko nije okupio i obnovio teritorijalni integritet nekadašnjeg Franačkog carstva Karolinga. Taj slom središnje vlasti su iskoristili dojučerašnji javni službenici, dojučerašnji carevi, Mark Grofovi i kneževi koji su upravljali upravno teritorijalnim jedinicama carstva, da se otrgnu od kontrole vlasti i da putem dinastizacije, stvaranja dinastičkih obitelji preko prenošenja časti svojih i posjeda na svoje nasljednike, da se formiraju de facto kao samosvojni vladari. Svatko koji je imao snage da to učini, praktički je formirao ta nova, mala, lokalna središta političke vlasti. Oni su za sebe uspjeli tijekom tog razdoblja prisvojiti do tada prerogative koji su spadali pod kraljevsku ili carsku vlast, odnosno pravosuđe, zapovijedanje vojskom i pobiranje poreza. Uspjeli su skupiti veliki zemljišni posjed i oko sebe okupiti grupu njima odanih klijenata koji su uz njih bili vezani osobnim vezama i tako stvoriti te svoje male gospoštije za koje su u nekim slučajevima uspjeli ishoditi i potvrdu od carske ili kraljevske vlasti. U nekim slučajevima ti su novi dinasti uspjeli kao središte svoje moći održati grad, no i u onim slučajevima gdje su to uspjeli, uspjeli su na vrlo kratko vrijeme, jer održati vlast nad jednim kompleksnim društvom kao što je bilo urbano je bilo znatno teže nego ga održati nad ruralnim društvima, zbog čega oni središta svoje vlasti pomiču van gradova, pomiču u gradsku okolicu i na taj način dolazi de facto do onoga što se u talijanskoj historiografiji naziva ruralizacija tih javnih, dojučerašnjih javnih gradskih dužnosnika. S tim slomom središnje vlasti, s tim odlaskom dojučerašnjih kneževa i Marka Grofova iz gradova, stvarna vlast u gradovima je bila u biti prepuštena biskupima. Oni, njima su bili prepušteni prerogativi svjetovne vlasti, njima su te prerogative svjesno prepuštali na području Italskog kraljevstva vladari koji su, za razliku od Karolinga, nisu niti mogli niti pokušavali ustrojiti tu jednu koherentnu i centraliziranu strukturu vlasti, već su oslonac za svoju vladavinu pokušavali naći u tim novim središtima moći, pa među njima i biskupima.